odlazi na studij u inozemstvo. Niti je to više tako skupo, niti je tako teško. Školarina u Nizozemskoj je recimo 1000 eura, dok ćete recimo studije ekonomije na engleskom jeziku na Zagrebačkom sveučilištu platiti 3700 eura. Na nekom prirodno-znanstvenom studiju u Europi praksa i rad u laboratoriju čini 70% nastave. Kod nas je 70% nastave bubanje i štrebanje. Da ne spominjemo sve druge poticaje i stipendije koje europske države i sveučilišta nude strancima iz Europske unije da dođu kod njih studirati. Jer njima je stalo do naše djece, ne zbog djece, nego zbog njihove pameti i znanja koje će njihove države učiniti još jačim, još bogatijim, još pametnijim. Znate li koliko je Hrvatskoj državi stalo da zadrži našu djecu? Toliko da ni Ministarstvo obrazovanja, ni Agencija za obrazovanje, niti jedna druga državna institucija nema pojma koliko naših učenika uopće odlazi van na studij. Pa je naša Ida Hamer od UNESCO-a do hrvatskih agencija koje posreduju pri studiranju došla do podatka da je u zadnje 3 godine 300% više učenika otišlo na studij u inozemstvo, samo lani 10.000 naših učenika je vani studiralo. Ida Hamer, dakle. Glavom u maturi, mislima već u Engleskoj, jer ako Jana uspješno položi ispite državne mature, bit će jedna od mnogih hrvatskih studenata koji svoje visoko školovanje nastavljaju u inozemstvu. Zašto si se odlučila za studij u inozemstvu? Pa prvenstveno zato što smatram da im je program po kojem rade puno bolji. Mislim da je profesore i osoblje u školi puno više briga za studente. Mislim da im je puno više u interesu da učenici, to je studenti, budu bolji, da ostvare svoj maksimalni potencijal, da nađu sebe i u društvu i kao pojedinci. Vjeruje da će na studiju ekonomije i psihologije u Essexu imati modernije okruženje, više prakse, manje teorije, veću podršku profesora te više prilika. Manje su te grupe u kojima se radi, puno je taj kontakt sa profesorima bliži nego tu kod nas. Znači, tamo se sa profesorima, ja sam bila u posjeti na tim fakultetima i profesori su iznimno susretljivi, pomoće ti oko bilo čega, uvijek postoji služba u kojoj se ti možeš javiti ako ti nešto ne odgovara, gdje možeš tražiti pomoć. Kampus je predivan, znači ogroman je, kampus je stvarno velik. Sve što se može zamisliti da je jednom studentu potrebno se nalazi na kampusu. A 8.950 hrvatskih studenata odlučilo je otići na studij u inozemstvo 2018. Na svim sveučilištima u Uniji imaju pravo studirati pod jednakim uvjetima. Za studij najčešće biraju Veliku Britaniju. Godina košta 77.000 kuna, no kredit britanske vlade za studij može dobiti svatko tko zadovoljava kriterije, a otplaćuje ga tek kada, nakon studija, dovoljno zarađuje. Nizozemska je postala iznimno popularna, nudi studije na engleskom jeziku, a godina stoji nešto više od 7.000 kuna, otprilike kao u Hrvatskoj. Treća najpopularnija je Danska, gdje je obrazovanje besplatno, a mjesta za strane studente ograničena. Da je broj mladih koji biraju studij u inozemstvu sve veći, dobro znaju u ovoj agenciji koja im pomaže pronaći odgovarajući program. Od 2015. kada se mi aktivno bavimo zapravo time, možemo vidjeti da gotovo 300% recimo su porasle zapravo upisi, kažem upravo dakle u ovom dijelu koje se mi bavimo, dakle to su za Veliku Britaniju, za Nizozemsku i za Dansku. Ova agencija trenutno ima 300-tinjak prijava za studij u inozemstvu. Najčešće se upisuju psihologija, biomedicinski studij, film i režija, računalne znanosti i marketing. To su dakle prilike koje mi se možda ne pružaju u Hrvatskoj ili neki studiji koje recimo u Hrvatskoj ili ne postoje ili su zapravo vrlo male upisne kvote. Ovdje imamo recimo dobar primjer studija filma ili režije, u kojoj u Hrvatskoj je zapravo vrlo mala brojka studenta koji se upisuju, dok je vani to vrlo, dakle, ajmo reći veća brojka i imaju dakle puno veće šanse dakle za upis jednog takvog sveučilišta. Ipak ima i studenata koji iz drugih država dolaze studirati u Hrvatsku. Nudi im se 50 studijskih programa na engleskom jeziku na 12 visokih učilišta. To je ove akademske godine iskoristilo njih gotovo 1500. Najviše ih je došlo iz Njemačke, potom iz susjedne Slovenije, Španjolske, a tu su onda i Italija, Poljska i Francuska. Brojke onih koji su završili studij u inozemstvu pa se vratili u Hrvatsku nisu poznate.